A za to da bi cijepljenje išlo brže i bolje, najbolji recept čini se imaju Srbi. Muku su mučili s viškom cijepiva, uzalud ljude pozivali da se cijepe, ali onda su se dosjetili dijeliti novac i nastao je kaos. Ogromne gužve stvorile su se danas u trgovačkom centru gdje je prvih 100 dobilo bon od 200 kuna. U cijelom svijetu poznati od Dalaj Lame preko Arnolda Schwarzeneggera do Dolly Parton, veksima, odnosno selfijima cijepljenja, pokušavaju privoliti ljude da to učine i sami. Hrvatski pokušaj, bez obzira na zapažene fotografije Zdravka Marića i nekih drugih ministara, nisu dali neke zavidne rezultate. Ali zato od subote kreće cijepljenje poznatih. Tko zna kad vide Džibonija, Grašu, Keđu ili Gorana Niševića da se cijepe, ljudi možda promijene mišljenje. Darinka Trgo. Da ne bude prekasno, ljude na cijepljenje pozivaju svi. Tibetanski duhovni vođa Dalaj Lama, bivša prva dama Michelle Obama, glumac Dwayne The Rock Johnson, Gandalf iz Gospodara prstenova i komičarka Ellen DeGeneres. Put that needle down. Najpoznatiji Terminator se cijepio i vraća se po drugu dozu. I just got my vaccine and I would recommend it to anyone and everyone. Come with me if you want to live. Just kind of pretend that you're having the vaccine from a nurse. Oh. What was that, Elton? That was me acting. Okay, let's cut there. And as you can see, I'm still standing. Yeah. Još uvijek stoje na nogama i bivši američki predsjednici. Javno su se cijepili i sada se nadaju životu kakav smo svi živjeli prije korone. I want to go back to work and I want to be able to move around. To visit with Michelle's mom, to hug her and see her on her birthday. You know what I'm really looking forward to is going to opening day in Texas Ranger Stadium with a full stadium. I kod nas je bilo pokušaja. Pozivali su na cijepljenje ministri, predsjednik, premijer, ali od svega toga samo se pričalo o mišićima ministra Marića. Možda će bolje proći kampanja koja kreće od subote, a trebala bi izgledati ovako. Cijepljenje će među ostalima promovirati glazbenici Damir Urban, Petar Grašo, Led 3 i TBF, ali i Goran Ivanišević, Janica Ivica Kostelić, braća Sinković i brojni drugi sportaši. Ne mogu pivati s maskom. Svi smo ovdje, dišemo jedan, razumiješ, blizu drugoga i to bi, eto ga, nisu baš neki uvjeti. Kad izađe noda, ne mora ići u kombi. Ako je jedan zaražen, a mi drugi da smo zdravi, onda on, di će on? Će trčati za nama do Varaždina, kako? Razumiješ, ja jednostavno sam za. A ko neće, ali ja sam za. Eto. Ja vjerujem kako će ljudi vidjeti da će to biti nekakav dokaz onima koji još uvijek imaju sumnju da se ne treba cijepiti. Aha, gle, ako su se Sinkovići cijepili, onda je 100% sigurno, idemo i mi. Da li će ta kampanja polučiti neki uspjeh ili neće, tek ćemo vidjeti, ali rezultate ćemo vidjeti vrlo brzo, ja se usudim reći već negdje i pred kraj ljeta. Nitko nema kampanju kakvu ima Srbija. Vučić svima koji se cijepi daje bono 25 eura koji se može potrošiti u nekoj od trgovina, zbog čega je nastala gužva u beogradskom shopping centru. Genijalno, možda bi to bilo dobro za naše turističke djelatnike da razmisle, pa onda ako prodaju već arter letove, prilikom dolaska u Hrvatsku možete besplatno dobiti cijepivo. Na cijepljenje nakon shoppinga stigla je jedna od najvećih zvijezda u Srbiji. Ja sam odlučila da iskoristim moju javnu funkciju i popularnost da pošaljem jednu lepu poruku. Ovo ništa nije obavezno, ovo je jedan apel da svako ko želi da pomogne u skladu sa čitavim svetom uradi ovo. Ne dijeli se novac samo u shopping centrima. Jedna kompanija u Šapcu svakom je radniku nakon obje doze dala po 300 eura. Jedan je vlasnik restorana u Kragujevcu okrenuo vola na ražnju za sve koji se cijepe. Došlo je 600 ljudi. Danas bilo ljudi koji su se lomili, razmišljali zbog cele kampanje, ima vakcine, nema vakcine, koji su rekli ako su u kafani primu, u kafani ćemo primiti, tako da smo na neki način motivisali ljude da što pre se završi sve ovo. Vakcinisao bi se vjerovatno i negdje drugo, ali glavna fora da budu u kafani. Od sutra će građani Srbije dobiti dvostruko, 50 eura za cijepljenje. Kada bi se novac i pečeni volovi dijelili u Hrvatskoj, možda bi redovi za cijepljenje bili i duži.